U Varaždinskoj županiji potvrđeno je 254 novih slučajeva zaraze koronavirusom nakon što je testirano 520 osoba. U općoj bolnici Varaždin nalazi se 230 pacijenata pozitivnih na koronavirus. Njih 130 nalazi se u klanovniku, a 22 ih je na jedinici intenzivnog liječenja. Tijekom jučerašnjeg dana umro je jedan pacijent pozitivan na koronavirus. Trenutno raspolažemo sa dovoljno smještenih kapaciteta. Vodimo računa da i dalje osiguramo dovoljni broj kapaciteta za smještavanje i COVID pozitivnih pacijenata i onih pacijenata koji nisu COVID pozitivni, a zahtijevaju liječenje u našoj ustanovi. Zatražili smo tijekom ovoga tjedna u srijedu od ministarstva mobilizaciju sestara i odlukom ministra mobilizirano je 16 medicinskih sestara s područja Varaždinske županije, prvenstveno iz specijalne bolnice Varaždinske Toplice, iz Doma zdravlja i Zavoda za hitnu medicinu i oni će doći sutra da nam pomognu zbrinjavanju naših pacijenata. I zatražili smo od ministarstva da se naši specijalizanti koji se nalaze na specijalizaciji u Zagrebu, na klinikama, da se povuču kako bi mogli olakšati daljnji rat i COVID pozitivnih i ne-COVID pacijenata. Na odjelu pedijatrije trenutno nema djece pozitivne na koronavirus. Na odjelu ginekologije dvije su pozitivne trudnice. Jedna rodilja nalazi se na COVID odjelu, a sve su dobrog zdravstvenog stanja. Od pozitivnih pacijenata koji su u Varaždinskoj bolnici, 30% njih je cijepljeno, dok ostalih 70% pacijenata nije. Za sad bolnica raspolaže s dovoljno respiratora. Imali smo 38. Zahvaljujući mobilizaciji Ministarstva zdravstva dobili smo 6 dodatnih respiratora i kupili smo dodatnih 5 respiratora. Moram napomenuti da recimo u jedinici intenzivnog liječenja imamo 7 kreveta za ne-COVID pacijente i svaki taj krevet ima respirator u slučaju da se dogodi bilo kakva saobraćajka, bilo kakva operativni zahvat na kojem bi ti pacijenti trebali koristiti respirator. Tako da trenutno imamo 48 respiratora ukupno, 22 pacijenta su na respiratoru, imamo dovoljne kapacitete respiratora u općoj bolnici Varaždin. U bolnici se i dalje provodi hladni pogon, no kako ističe ravnatelj Poljak, u malo smanjenom obliku. Poljak je dodao i kako provjera COVID potvrda nesmetano funkcionira pri ulasku u svaku zgradu bolnice. Liječnici su donijeli odluku da nećemo generirati daljnje liste čekanja, nego će sukladno mogućnostima i dalje obavljati sve i dijagnostičke pretrage i smanjen operativni program će se i dalje provoditi. U Međimurskoj županiji 3 su nova slučaja zaraze koronavirusom. Oporavilo se 258 osoba. Hospitalizirano je 120 pacijenata, a 4 su na respiratoru. Cijepljenje bez najave bit će održano sutra u trijaži Županijske bolnice Čakovec od 9 do 12 sati. Na području Koprivničko-križevačke županije nema novih slučaja bolesti COVID-19. Ozdravilo je 115 osoba, a na bolničkom se liječenju nalazi 69 pacijenata, od kojih je njih 11 na respiratoru. Preminulo je 5 osoba koje su u kliničkoj anamnezi imale druge pridružene bolesti te nisu bile cijepljene.